treće, a Dubrovnik je dobio drugu nagradu. A ja imam ovoga i Linkovića. Dubrovnik Rivijera. Dubrovnik Rivijera. Da ću vam ja ovoga moju vizitu, pa mi možete. Je, je, ja ću vam. Gospodine Radoševiću, evo još jedan sajam ITB. Kažete, prvi put ste bili u Berlinu prije 10 godina. Možete... 11 godina, prvi sajam uopće kad sam krenio u ovu profesiju. Možete nam reći kada je to bilo točno prvi put i evo onda ćemo porazgovarati o ovoj nagradi koju ste evo osvojili i ponijeli u Liku iz Berlina. Evo, imao sam priliku poznati vas prije 11 godina kad sam prvi sajam koji sam uopće krenio u ovu profesiju koju sada radim je bio u Berlinu. Evo, nakon 11 godina ponovo sam ovdje i kandidirao smo jedan promo film turističke zajednice, znači Visit Lika, koji je na Golden State festivalu u Berlinu osvojio treće mjesto u kategoriji turističkog filma. Možete nam reći nešto o toj nagradi, koliko je bilo konkurenata i kolika je vrijednost to evo za vašu županiju Ličko-senjsku, vi ste i direktor isto imene. Pa vrijednost je nemjerljiva jer na ovakvom sajmu, znači najvećem sajmu na svijetu, primiti ovakvu nagradu je stvarno za mene nemjerljiva i vjerujem da ćemo imati veliku korist od promocije i od ove same nagrade. Kad spominjemo županiju, tko je došao ove godine 2019. u Berlin i s čime ste se predstavili? U ove godine, znači 2019. Nacionalni park Plitvička jezera je na četvorci dolje sa prekrasnim štandom i prezentira, znači, sve ljepote županije. I možete nam još reći koliko je tvrtki došlo ukupno, evo vidjeli smo, spomenuli ste ove doli ispod ove dvorane 1-2 gdje se nalazimo? Ima, znači još ovdje je jedna agencija s područja naše županije, ona ima štand uz Hrvatski i dolje su Nacionalni park Plitvička jezera, tako da. Ličko-senjska županija je dosta aktualna politički, možemo reći gospodine Radoševiću, no nas interesira turizam. Što sve nudite, što su glavne atrakcije županije? Pa, glavne atrakcije su nacionalni parkovi, Plitvička jezera su tu prednjače ispred svih, one su najatraktivnije ne samo u Lici nego na području države. Nacionalni park Sjeverni Velebit, tu je dio Paklenice, a imamo i lijepi dio obale. Ne smijemo zaboraviti ni Nikolu Teslu, Gacku, rodno mjesto oca domovine Ante Starčevića, tako da imamo dosta toga za ponuditi, prekrasne Pećinski park Grabovača i da ne nabrajam dalje. Trebate doći ili najmanje u ruku pogledajte promo film i nakon toga sigurno ćete doći u našu županiju. Recite nam, evo nas u Njemačkoj, u Berlinu, kakav je interes Nijemaca za županiju? Pa Njemci su naši gosti broj jedan, tako da tu uopće ne moramo govoriti, interesa ima i svake godine sve bolje. Još jednom, evo za kraj, recite nam naslov ove vaše nagrade i tko je osvojio prvo mjesto? Kategorije nisu takve, znači ne mora biti prvoga nismo dobili, nego po bodovanju, znači treće mjesto je osvojila naša Ličko-senjska županija, drugo mjesto je Dubrovačko-neretvanska, a prvo mjesto ćete vi obznaniti. Hvala vam lijepa. Hvala vama. Možete mi još jednom pokazati samo nagradu? Hvala vam.